vrijeme je da proglasimo i drugu pratilju. A druga pratilja Miss Universe Hrvatske za 2024. već ima jednu lentu. To je Lana Vuković. Lentu će joj predati gospodin Filip Dodić, direktor Zlatarne Dodić. Gospodine Dodiću, na pravom ste mjestu, tako je. Eto ga, bravo, čestitke. Puno je ljepotica, pa se čovjek zbudi malo. Eto ga, čestitke i za našu Lanu, drugu pratilju. U slučaju da Miss Universe Hrvatske 2024. iz bilo kojeg razloga ne može obavljati svoje dužnosti, njene dužnosti preuzima prva pratilja. Tako je. Ako upotrebimo samo osnovne matematičke operacije, znamo da jedna od ove dvije dame će biti prva pratilja, a druga će biti Miss Universe Hrvatske. Onda bi možda bilo dobro da mi kažemo tko je Miss Universe Hrvatske, pa onda zaključimo tko je. Samo da provjerim da li ste točno tu napisano. Ja mislim da je. Jesmo spremni? Ajde. Dame i gospodo, Miss Universe Hrvatske za 2024. godinu je Zrinka Čorić! Čestitke! Lentu će predati dr. Krešimir Gabrić, Klinika Svjetlost. A vrijeme je da predamo i krunu Zlatarne Dodić. Naravno, predat će joj Andreja Erjavec. Evo i suze su potekle. To je razumljivo. S time da molimo da prvoj pratilji Marti Leković dodijeli se također lenta, a to će učiniti dr. Krešimir Gabrić. Klinika Svjetlost. Zrinka, obrišite suze radosnice i lijepo prošetaj našom pozornicom kao prvi hod. First walk naše nove Miss Universe, a to je ova prekrasna mlada dama Zrinka Čorić. Čestitke našoj Zrinki koja putuje u Meksiko gdje će braniti boje lijepe naše. A ja pozivam gospodina Bruno Filipija. Bruno Filipi je Executive in Residence Zagrebačke škole ekonomije i menadžmenta da našoj dragoj Zrinki preda glavnu nagradu, a to je stipendija na Zagrebačkoj školi ekonomije i menadžmenta. Čestitke. I iskrene čestitke još jednom Zrinki na osvojenoj tituli Miss Universe Hrvatske 2024. Njoj preostaje svjetski izbor koji će se održavati u Meksiku, tako da veselimo se, za godinu dana ćemo gledati jednu predivnu razglednicu. Eto ga. Dragi naši, ovom prekrasnom slikom završavamo ovu noć ljepote i glamura. Hvala svim damama, svim ljepoticama koje su se natjecale na ovogodišnjem izboru za Miss Universe. Zrinki želimo sreću i sve najbolje u Meksiku. Vrati nam se sa krunom Miss Universe svijeta, može? Ali bez opterećenja, bez pritiska. Hvala vam i laku noć. Dragi naši, hvala vam mnogo, laku noć i vidimo se do godine. Laku noć.